se bavio svim svačim, a samo ne osnovno zašto se bavi pučko učilište. Znači, to je, narodno učilište, da one neuke ljude koji nisu imali volje da su bili mlađići u školu, da se kasnije priuču. To je narodno učilište, da one neuke ljude koji nisu imali volje da su bili mlađići u školu, da se kasnije priuču. Ti samo sebe priučio. Prije si bio trgovan, a sad si bio, sad si naučio govorit i tako dalje. Bilo bi lijepo, ovo što se sve napominja. Koje si ti to filmove snimio dok si vodio učilište? Koje je video urežio? Šta si to radio? Skriven u kramenu u pravnici. I za smrića tamo. Šta si radio? Pa reći ovdje, mislim, šta radit ćeš ono? Tijel, mislim. Dobro, neću da zahvaljujem se. I ovo ti je besplatni uradak. I ovo ti je besplatni uradak.